A sad Nepalci koji uče hrvatski. Ujutro u Lozanu rade u polju, nakon smjene pokušavaju shvatiti padeže. Već znaju kupiti kruh, naručiti kavu, sporazumjeti se s liječnikom, ali č, č, lj, nj i slične stvari im ne idu najbolje. Svaki novi razred učenika u Slavoniji je vijest, a kada je riječ o cijelom novom razredu od 30 Nepalaca, to je razlog da u Slavoniju pošaljemo našu Darinku Trko. Desetak minuta vožnje automobilom od Virovitice i tu ste, u općini Špišić Bukovica, točnije malom mjestu Lozan. Prema posljednjem popisu stanovništva u ovim kućama živi 340 Slavonaca, a odnedavno je ovo dom i za 30 Nepalaca. It's a little big than the normal one. It is the small one. This is too small. Yeah. It isn't ready. Mm-hmm. You have never worked in agriculture before? I have worked, but not in such big places. Mm-hmm. And not in also a big field, but I have worked. Nije kako bi čovjek pomislio iznenadilo što ovdje praktički postoji jedna cesta bez puno prometa ili gužve, jer toga nemaju ni kod kuće. Svi oni došli su sa sela ili iz manjih mjesta, ali zato nikada nisu vidjeli ovako velika polja. I think I would like to work all of this. It's similar to Nepal. Weather is same. Work is same. All the same. I like it here. The bulls. What do you like the most? To play football with the local. Ah, to play football with the local. Yeah. You play football every day? Not every day. It's Sunday. Nedostaje ovdje radnika u poljoprivredi, ali i nogometaša u lokalnim klubovima, pa su brzo našli svoje mjesto u sastavu. Probleme kakve često imaju strani radnici u Hrvatskoj nisu imali. I was very nervous in here and I don't know how to talk with them, how to do. Kapil ima samo 19 godina. Radio je u digitalnom marketingu, a njegov kolega Krishna školovao se za konobara. It is hard, we can't get the job. If we get the job, but we cannot get such a sufficient amount of money to fulfill our feed our family. Za njihov put dug 6000 km zaslužan je Ivan. Prije 4 godine zaposlio ih je na svom OPG-u, a sada mnogima u mjestu krastavce, papriku i blitvu sade Nepalci. Nedostatak radne snage veliki, a pogotovo u ovakvim poslovima koji su na otvorenom, na suncu, na visokim temperaturama, jednostavno interes, pogotovo mlađih ljudi, za poljoprivredu ne postoji. Da bi proizvodili velike površine, ozbiljno proizvodili, trebamo radnu snagu svakodnevno, trebamo sigurnu radnu snagu. Jer da oni nisu došli, polja bi vjerojatno bila prazna. Pa se slobodno može reći da su spasili njihovu poljoprivredu. Nepalci su se pokazali kao najbolji izbor za poljoprivredu, slušaju, zainteresirani su za posao, pitaju puno i vrlo, vrlo brzo nauče. A da bi im svakodnevni život bio lakši, Ivan, njegova sestrična učiteljica, općina i poslodavci odlučili su im pomoći. Besplatna škola hrvatskog, među prvima u našoj zemlji. Usne. Usta. Usta. Jezik i stopalo. Da imamo debelo. Debeo, ok. Onda je netko jako strog. Već nekoliko mjeseci dva puta tjedno dolaze u prostor bivše područne škole. Uče sve, od padeža do dijelova tijela. Molim ja hrvatske, ja radim polo privedi, ja sedni Lozano. Koja je prva riječ koju si naučio na hrvatskom? Bog. Bog. Koja još? Dobro jutro. Znaju se predstaviti, znali bi vam reći kako je vrijeme danas, a ne bi im bio problem opisati ni kako se osjećaju. Hrvatskim barataju i u trgovini. Riba. Mm-hmm. Chicken. Kokos. Pork. Pork. Prasetina. Oh, prasetina. Do you like prasetina? Da. Puno. U Lozanu su ozbiljno shvatili svoj zadatak. Žele pomoći svim budućim radnicima. Pa učiteljica Josipa radi na audio knjizi koja će ih naučiti osnove i prije nego dođu u Hrvatsku. Kako su prije naručivali kruh, rekli su, naručili smo to. Kao, mi bi to.
sad znaju već reći što im treba i ne znam, sad je to nekako puno lakše. Sad krećemo i sa gramatikom, malo s tim, to im već malo teže ide, ali dobro, usvojit će. Puno bi lakše bilo kada barem ne bi imali te kvačice u jeziku. Jo, šo. Can you say ispišić bukovica? Ispišić bukovica. Hrvatski pravopis i gramatiku ponavljat će kod kuće, jer uskoro idu na godišnji. A to znači samo jedno. U Lozanu će broj stanovnika na kratko opasti za 10%.